Ulični umjetnici po zapuštenim zgradama slikaju šarene murale. Inicijativa je to grupe volontera Butterfly Effect koji ovo područje žele pretvoriti u turističku destinaciju. Nažalost, ovo su bila zapuštena područja, ali su nakon ove transformacije postala destinacija za turiste iz Iraka i izvana. Naš cilj je da Bagdad bude turističko mjesto za takvu vrstu umjetnosti. Ulična umjetnost koju je, kao što vidite, prihvatilo lokalno stanovništvo. Stanovnici tog dijela Bagdada oduševljeni su ovakvim vidom uljepšavanja grada i približavanja ulične umjetnosti građanima. Bili smo veoma sretni kada su u našem mjestu počeli crtati ove slike. Veoma je lijepo, a ulica izgleda mnogo bolje. Umjetnici se uglavnom sami finansiraju, a pomažu im i pojedini vlasnici radnji koji žele četvrt učiniti ljepšom i tako privući kupce. Slike u jarkim pastelnim bojama inspirisane su folklorom i prirodom. Armin Totić, Al Jazeera.